Zašto je Europski parlament iznimno bitan za Slavoniju i hrvatskog seljaka? Sve glavne odluke o hrvatskoj poljoprivredi i opstanku hrvatske poljoprivrede danas se donose u Briselu. Glavna zelena tranzicija u svom temeljima ima prestanak poljoprivredne proizvodnje. To smo vidjeli u Republici Hrvatskoj, svinjska kuga, gdje se potpunosti išlo eksperimentalno, znači ubijanje potpuno zdravih svinja. Godinu dana nakon toga, nakon što su vam ubijene zdrave svinje, vi uopće ne smijete imati svinje, iako u ostatku Europske unije za 10 dana možete nastaviti sa uzgojem. I to onda kad je i dokazana svinjska kuga. Vidimo što se događa u Nizozemskoj, tamo imamo potpunu zabranu ratarske proizvodnje, jer je kao zemlja zagađena gnojivima i tako dalje. Budućnost, ono što želi globalistička Europska unija je da se poljoprivredna proizvodnja uzme iz malih obiteljskih gospodarstava i da isključivo mega kompleksi pod njihovom upravom proizvode hranu. Zašto? Zato što na taj način mogu u potpunosti kontrolirati čovječanstvo. Onaj ko kontrolira hranu i izvore vode, taj kontrolira svakog čovjeka kako u Hrvatskoj, tako i u svim drugim državama Europske unije. Vidimo, znači, prosvjedi su diljem cijele Europe. Razina tih prosvjeda se, nažalost, ne vidi u hrvatskim medijima. Znači, u Belgiji, Francuskoj, to su vam prosvjedi sa tisućama i tisućama traktora, jer ljudima onemogućavaju bavljenje poljoprivredom. Ovo što se radi kod nas se samo radi na mikro drugačiji način nego što se uobičajeno radi u drugim državama. Znači, borba tamo za hrvatsko selo, hrvatskog poljoprivrednika, za obiteljska gospodarstva ne može se dogoditi bez zajedničke borbe u Europskom parlamentu. Najmanje 9 hrvatskih predstavnika bit će predstavnici globalističkih politika koji kao mali psići rade sve što im kažu. Apsolutno sve. Znači, štitili smo granicu, oni kažu više ne smijete štititi granicu, morate pustiti sve ilegalne migrante i kriminalci koji dođu, sve ih morate pustiti u Hrvatsku. Sada vidimo, još ćemo morati plaćati po 20.000 eura ako ne želimo primiti, znači, te ljude koji su ilegalno ušli u Europsku uniju iz drugih država. Mi moramo imati vlastite predstavnike. Vidjeli ste svi kako to izgleda kad Ivan i ja predstavljamo Hrvatsku i suverenističke opcije, znači, u Europskom parlamentu, čuje nas se u cijelom svijetu. Mi moramo nastaviti imati svog predstavnika u Europskoj uniji i pozivam sve građane i sve seljake, sve stanovnike Slavonije da podrže našu listu i da ne raspršuju glasove, jer bi se moglo dogoditi da mi nećemo imati niti jednog predstavnika, niti Most, niti Domovinski pokret, niti Pravo i pravda, ako se glasovi raspršu. Jer na ovim izborima će biti potrebno najmanje 80.000 glasova za jedan mandat u Europskom parlamentu. Pa, imate neko pitanje? Pa samo možda ovaj mali komentar odnosa s medijima, s novinarima. Jel smatrate da ste zakinuti, ovaj, za vas je taj jedan mandat? Pa, nažalost, nije bilo sučeljavanja tijekom kampanje za Sabor. Vidimo da sad se mediji, nažalost, mainstream mediji prave kao da ni ne postoji kampanja za Europski parlament u svim drugim državama. To su sučeljavanja, to vam je ko nogometno prvenstvo. Svi navijaju, svaki dan su na velikim televizijama, radijima i medijima sučeljavanjima, znači u svakoj državi osim u Hrvatskoj. Hrvatskoj, nažalost, ko da se ništa ne događa. Svim državama drugima su svjesni da su izbori za Europski parlament. Pa, Europska unija je danas 90% više jedna država, a manje zajednica jednakih. Samo 10% smo mi zajednica jednakih. Znači, ista valuta, granice skoro pa će nam biti iste. Imaćemo uskoro istu vojsku. Znači, elementi državnosti, narodne banke više ne postoje. Bez monetarne politike vi praktično nemate politiku. Vi ne možete ni određivati ni ko će živjeti u vašoj državi. Oni vam određuju. Oni određuju da svako ko želi ući u vašu državu može to potpuno ilegalno napraviti, da mu se ništa neće dogoditi. Zamjena stanovništva u Republici Hrvatskoj je, znači, ne znam da li znate podatke kroz... Znači, imate, na primjer, u Americi vam ima 50 miliona ljudi. 50 miliona ljudi u ovom trenutku su ljudi koji imaju državljanstvo druge države. E sad, to nisu vam svi koji su ušli ilegalno i bilo kakve, većina njih je dobila državljanstvo. Znači, možemo reći da možda ima i 100 miliona ljudi
U jednoj Hrvatskoj se stanovništvo može zamijeniti za par mjeseci. Dođe vam 300 tisuća plus obitelji, to vam obitelj je vani pet, znači najmanje pet članova, to vam je 1,5 milijuna stanovnika. I ako imate zakone za jednostavno dobivanje državljanstva, za jednostavno glasanje, znači oni mogu pobijediti u nekoliko mjeseci. Kogod. Dobro, ako ostale europarlamentarce Hrvatske nazivate poslušnim sićima, koliko vi kao pojedinac zapravo možete uopće... Znači, kao pojedinac možete zato što poslušnim psića ima u cijeloj Europskoj uniji. I oni danas čine većinu. Znači, njih ima 500-tinjak u Europskoj uniji. 200 ljudi nije. 200 ljudi je u identitetu demokraciji, the leftu, dio ICR-a koji razmišlja svojom glavom i ne dopušta globalizmu da se do kraja razmaša, ne dopušta time što govori. Znači, govorom u Europskom parlamentu ljudi postaju svjesni. Ako nešto kažete u Hrvatskom saboru, maksimalni doseg toga vam je 200-300 tisuća ljudi. Ako nešto kažete u Europskom parlamentu, doseg toga vam može bez problema biti 100-150 milijuna ljudi. Na ovim izborima će suverenističke opcije imati neusporedivo više. Znači, u Francuskoj će to apsolutno, znači, Marine Le Pen i njezina stranka će ostvariti pobjedu na europskim izborima. U Italiji to će biti Fratelli d'Italia. Znači, znatno će se promijeniti omjer, iako još nedovoljno, zato što vi kada biste zažmirili i slušali što govore ljudi iz IPP-a, SND-a, iz Liberala, vi ne biste znali koji od njih. Da li on kao IPP, znači naš HDZ ili naš SDP. Potpuno isto. Znači, SDP i HDZ glasaju potpuno isto u Europskom parlamentu. Identično. Oni dopuste nekim svojim članovima da su protiv takozvanog mainstreama, ali samo kad znaju da se premoćno će se izglasati ono što govori. Komentar? Hvala. Da, bilo je nekoliko presudnih glasovanja, gdje je doslovno u glas 2 ili najviše 10 se prevagnulo u jednu stranu, lošu stranu, umjesto u onu drugu. Ja ću samo podsjetiti Nature Restoration Law, odnosno Zakon o očuvanju prirode, koji je za Hrvatsku i mnoge druge hrvatske i mnoge druge zemlje članice Europske unije loš. Kao što je bile nove genomske tehnike koje zapravo legaliziraju, dereguliraju genetski modificirane organizme u hranu za cijelu Europu. Hrvatska zapravo nema ministarstvo poljoprivrede. Hrvatska ima ministarstvo protiv poljoprivrede. Ako smo u 30 godina 27 puta mijenjali zakon, bi donosili novi. 27 puta. Pa ko se može priviknuti da pravila igre? Ako ova agencija za plaćanje u poljoprivredi i po 4-5 puta zna mijenjati neki natječaj u toku natječaja da bi nekome prilagodila, namjestila, dakle, o čemu govorimo? Situacija sa poljoprivrednom proizvodnjom u Hrvatskoj je katastrofalna. Sve u površinama pada i propada, sve u količinama proizvedenim pada i propada, uz iznimku oraha i ljeske. To ima neki pozitivan trend momentalno. A samo dostatni smo samo u mandarinama i jabukama ako je dobra godina. Čak i masline, vino, sve to nestaje, propada, naravno. Trendovi su slični u cijeloj Europi. Prosječni europski poljoprivrednik, ako se dobro sjećamo, one direktive je 55 godina, znači za koju godinu će ići u mirovinu, znači pola njih će kroz par godina nestajati, mladih je jako malo. Cijela ta ZPP, zajednička poljoprivredna politika, koja je nedavno slavila 50 godina kao najstarija, najdugovječnija europska politika, radi protiv poljoprivrede, koncentrira poljoprivrednu proizvodnju, industrializiraju, znači sve manji broj velikih proizvođača, sve manje ima to veze sa prirodom, sve više sa kemijom, sa nekakvim strojevima, sa kukcima, ne znam ja čim. Mi smo protiv toga trenda, mi smo za normalan, tradicionalan pristup poljoprivredi, pozivamo građane da biraju takve zastupnike, mi smo tako i glasovali, možete provjeriti tisuće naših glasovanja. Hvala.